Dobro jutro u Radio Orahovac. Danas će nam se pridružiti dvoje poznatih glumaca iz Jurnjave na motoru. To će nam biti Zlatko i Anka. Dobar dan, Zlatko. Kako je bilo glumiti u filmu? Pa bilo je dobro. Na početku kada trebaš malo učiti, prvo te malo bude stid. Ali kada naučiš sve lijepo, ne trebaš se više ničega stiditi. A ti, Anka, kako je bilo glumiti kao Macanova Ura? Pa nije bilo teško, samo si morala dobro naučiti tekst napada. Onako djelo. Samo malo moram nešto napraviti. Malo zamijeniti vašeg voditelja Petra Novoselca kao Stella Schmidt. Ali sada upoznat ćemo vas sa još jednim glumcem u Jurnjavi na motoru po imenu Maca. Eden Maca, kako je vama bilo glumiti tuče bi su tako? Bilo je lagano, nismo se zapravo tukli, nego je to samo bila šminka. Znači šminka sve riješi. Uglavnom, koliko ste se vi dugo trebali voziti na tom motoru? 30 minuta do 45 minuta. Duga vožnja. Ali koliko ste vi puno dirali taj motor, jel ste nešto i naučili o motorima? Naučio sam da takve motore moraš naučiti voziti, ne dirati i da su jako brzi. Pa da. Znači, vi inače gledatelji, budite oprezni. Nadam se da je Petar Novoselac. To je bilo to od jutarnjih vijesti. Vidjet ćemo se još u 15.55. Doviđenja. Doviđenja. Avanturu. Da što više djece počne to čitat, jer se djeca uglavnom igra pa rade kao avanture. Ima li pripovjetka veze s likovima? Pripovjetka ima veze sa likovima. Pripovjetka ima veze sa likovima i mora imati. Zato što ako pripovjetka nema veze sa likovima, priča nije priča. Jel vam se sviđa ova pripovjetka? Ova pripovjetka mi se jako sviđa. Jako mi se sviđa ova pripovjetka zato što ja isto volim avanture i znači odlična mi je pripovjetka. A kako je vama pripovjetka? Nama je dobra. Odlična. Jel se slažete da kažemo jednu poslovicu za djecu? Da. Ajmo. Više čitanja. Manje interneta. Bog. Dobar dan, gledatelji, i dobrodošli u našu radio. I dobrodošli u našu radio emisiju. Danas ćemo ugostiti poznate glumce koji su glumili film Jurnjava na motoru. Nika Jerabek. Vi ste glumili? Ja sam glumila Arku. Idući koji nam dolazi je Niko Troha. Vi ste glumili? Marčana. I zadnji je Jure Klanac. Vi ste glumili? Zlatko. E sad, ja sam na internetu pročitala puno stvari o filmu, tako.
tako da znam neke stvari. Ajmo vidjeti zapravo komentare što oni koji sad gledaju vijesti pišu i što ih zanima. Zanima ih, jeste li zatvorili grad Zagreb da možete snimati ili ste samo tako snimali u Zagrebu? Pa, snimali smo samo tako. Aha. Koliko godina ima ono dijete koje se vozilo na motoru i je li to bio odrasli čovjek? To dijete je imalo 10 godina. Je li Tetijanki bilo teško naučiti tekst? Pa i nije baš. Biste voljeli glumiti još jednom? Voljeli bi. A što vas dvojica kažete na to? Pa isto. Isto. Koji film ćete iduće glumiti? Pa ne znam. Ne znam, još se moramo odlučiti. U redu. I ovo je zadnje pitanje. Koliko ste se mučili sa probama? Pa, dosta. Bilo je dosta teško. Bilo je. U redu, možete ići. Uđena. Dragi gledatelji, ostanite nam uz Novu TV, slijede Kumovi, a poslije toga Provjereno. Doviđenja. Dobar dan, dragi naši gledatelji. Danas imamo jednu jako vrlo interesantnu radio emisiju. Ovdje smo sa nekom djecom koji će nam izjasniti mišljenje o književnom dijelu Jurnjava na motoru. Ovdje je s nama. Sani Smiljanić. Lucija Kaša. Leo Rivić. Dobro, mi ćemo sad njima postaviti par pitanja. Dobro, što mislite kako je ovo dijelo? Ovo dijelo je zanimljivo. Što ti sam ti kažeš? Ja mislim da je to dijelo manjivo. Dobro, idemo na sljedeće pitanje. Da li ovo je dijelo poučno? Da li ga trebaju djeca više čitati ili će nešto i naučiti iz njega? Pa da trebaju ga više čitati zato što imaju pouku. Dobro, ima pouku, ali ti još nešto misliš, Sandi? Nemam ništa. A Lucija? Nije. Ništa, dobro. Ponašaju li se danas djeca kao što su se ponašala prije 43 godine? Mislim da ne. Ne, tvoj odgovor je ne. Dobro, što sam i ti misliš? Ima isto ne. Ne, a da li to ne danas palo na pamet ili nešto tako da rade? Bi palo na pamet, ali ne bi htjeli to raditi sigurno. Da. Leo, ti imaš nešto za reći? Nemam. Dobro. Da li vam je se ovo dijelo svidjelo, vam se nešto nije svidjelo? Slobodno možete reći sad. Meni se malo dijelo ovo nije svidjelo kad je matan kroz motor, mnogo nešto. Da, slažem se s Lucijom. Meni se nije svidjelo to što su se macani iz Matko potukli. A vam se možda nešto to toliko dopalo da vam se nešto jako svidjelo? Meni se onako nije svidjelo kada su macani iz Matko ušli u dramu. Da, kad su ušli u dramu, Lucija, ti, jer ti se svidjelo nešto baš posebno što ti dočaralo to dijelo da ga pamtiš? Pa ne baš. Ne baš? Dobro. Kako je dijelo napisano? S kojim osjećam? S kojim karakterom? Kako? S čime? Sa puno sreće i ljubavi. Dobro. S
sa maštom ili nešto tako sam? Sa maštom i kad trudom. Trudom, da, ja se isto slažem da je to bilo napisano s jako, jako puno truda. Što bi promijenili i zašto u ovom dijelu? Pa ja ne bi ništa. Ne bi ti ništa promijenio sigurno? Da. Dobro, ti sam ne? Ja bi malo da macan nije zapravo ukrao motor, nego ga je, na primjer, našao. Da našao i da treba ovaj ostaviti ovaj gospodinu Fučeku da ga on stavi negdje na neko sigurnije mjesto. Dobro, ti je Lucija? Ja. Dobro, dragi naši gledatelji, ovo je bilo sve o djeci koja su izdala ovo mišljenje o književnom dijelu Jurnjava na motoru.